Željko Kolar u prvom krugu osvojio treći mandat za župana Krapinsko-zagorske županije. U drugom krugu za zagrebačkog župana borit će se Kožić Izmajlović. Željko Turk i Barbara Knežević u drugom krugu za čelno mjesto Zaprešića. Andrej Plenković u posjetu Velikom Trgovišću. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Gledate vijesti televizije Zapad. Nakon jučer održanog prvog kruga lokalnih izbora, na čelu Krapinsko-zagorske županije ostaje dosadašnji župan Željko Kolar, koji je osvojio preko 50% glasova. Tko će pak biti župan Zagrebačke županije, saznaće se 30. svibnja, a glasači će u drugom krugu birati između Stjepana Kožića i Mihajla Zmajlovića. Nakon jučer održanog prvog kruga lokalnih izbora, na čelu Krapinsko-zagorske županije ostaje dosadašnji župan Željko Kolar, koji je osvojio preko 50% glasova. Time je osigurao treći mandat i iz utrke izbacio HDZ-ovog kandidata Ernesta Svažića. Prije svega zahvala svim ljudima koji su izašli na izbore, a posebno onima koji su dali povjerenje meni i listi za županijsku skupštinu SDP-a, HSS-a i HSU-a, i čestitke svim kolegicama i kolegama koji su pobijedili u prvom krugu i onima koji su ušli u drugi krug. Svi su sa dobrih pozicija i vjerujem da će nastaviti voditi svoje gradove i općine u pravom smjeru, a da će tu biti i novih općina kojim će upravljati ljudi iz SDP-a i naše koalicije. Pobjednicima je čestitao i HDZ-ov kandidat za župana Ernest Svažić. Evo, čestitam Željku Kolaru na ostvarenoj pobjedi na izborima za župana Krapinsko-zagorske županije, ali isto tako čestitam i svim kandidatima i kandidatkinjama na lokalnim izborima i za načelnike i gradonačelnike u općinama i gradovima Krapinsko-zagorske županije. Iz SDP-a su poručili da su birači prepoznali njihov rad na županijskoj razini te da će takvim tempom nastaviti i dalje. Glasovi građanka i građana Krapinsko-zagorske županije pobjedu su donijeli koaliciji Socijaldemokratske partije, Hrvatske stranke umirovljenika i Hrvatske seljačke stranke te županu Željku Kolaru i njegovoj zamjenici Jasni Petek. Župan je pozvao ministre i premijera da počne ostvarivati pripremljene projekte u Zagorju, a na održanoj konferenciji za medije s koalicije su zahvalili Zagorkama i Zagorcima na, kako kažu, ogromnom povjerenju za redom treći mandat koje su ukazali županu i zamjenici. Ali i našoj listi SDP-a, HSS-a i HSU-a po treći puta za redom. To je jedna ogromna, ogromna odgovornost koju smo mi spremni preuzeti na sebe. Ostvarili smo izvrstan rezultat, dakle pobjeda u prvom krugu, većina u županijskoj skupštini, a ono što me posebno veseli, da osim što je većina naših kandidata i kandidatkinja zadržala upravljačke pozicije koje su imali u gradovima i općinama, da su neki naši kandidati, dakle, bili tik do pobjede. Želim zahvaliti prije svega u ime Hrvatske seljačke stranke partnerima iz SDP-a i HSU-a što su uvažili HSS kao svog ravnopravnog partnera. Hrvatska stranka umirovljenika ni u jednom momentu, pogotovo ja, nismo ni sumnjali da nećemo proći ovako kako smo prošli. Ova uvjerljiva pobjeda daje nam za pravo misliti i ide u prilog činjenici da sve ono što smo radili proteklih 8 godina je bilo dobro i kvalitetno za našu županiju. I dok je u Zagorju sve riješeno u prvome krugu, tko će kao župan voditi Zagrebačku županiju saznaće se tek 30. svibnja. U drugome krugu tako će se sučeliti aktualni župan Stjepan Kožić i Mihajl Zmajlović. Župana Zagrebačke županije saznaćemo ove izbore tek u drugome krugu. Kako je aktualni župan Stjepan Kožić skupio 44,93% glasova, a kandidat SDP-a i HSS-a Mihajl Zmajlović 29% glasova. Kada govorimo o Zagrebačkoj županiji, isto, dakle, ulazimo u drugi krug, ali je gospodin Kožić, aktualni župan, zaista u vidljivoj prednosti. Ne sumnjam da će i on biti novi župan, a isto tako da će većina u Zagrebačkoj skupštini biti na istom tragu. To su i rezultati prvog izbornog kruga i pokazali.
Prema ovome što sada možemo vidjeti prema obrađenim biračkim mjestima, ispada da nakon 20 godina Kožić ne ide, nije pobjedio u prvom krugu, a to znači da većina stanovnika Zagrebačke županije ipak želi promjene. To znači da žele modernu, efikasnu županiju, upravo onu koju smo htjeli prikazati u ovim nekoliko mjeseci. I zato pozivam sve birače, sve stanovnike da u drugom krugu izađu na izbore i da daju podršku upravo takvoj županiji. Što se tiče županijske skupštine, lista na čelu s SDP-om osvojila je preko 25% glasova. Samo 1% manje ima lista HDZ-a, a na trećem mjestu sa 16% glasova nalazi se nezavisna lista Stjepan Kožić. Tko će voditi grad Zaprešić u narednih 4 godine? Saznaće se za 2 tjedna, kada će se u drugom izbornom krugu s aktualnim gradonačelnikom Željkom Turkom sučeliti Barbara Knežević. Zanimljiva situacija je u gradskom vijeću u kojem su izborne liste na čelu s HDZ-om, odnosno DP-om, osvojile jednak broj mandata. Ovogodišnji izbori u Zaprešiću pokazali su se kao jedni od možda najneizvjesnijih do sada. U izborima za gradsko vijeće liste HDZ-a i Domovinskog pokreta osvojile su jednak broj mandata, po njih 6. Između nositelja navedenih lista Željka Turka i Barbare Knežević nastavlja se borba u drugome krugu i za gradonačelničku poziciju. Da je Hrvatska demokratska zajednica i partneri, ali ja kao kandidat za gradonačelnika dobio najveći broj glasova. To jasno određuje i znači da ćemo i u vremenima koji su pred nama u sljedećih 2 tjedna učiniti sve da bismo, kao što i do sada, vodili grad u sljedeće 4 godine. Mi ćemo nastaviti raditi kako smo radili i do sada. Naši 6 ljudi koji su ušli u gradsko vijeće, to su dokazani ljudi, čvrsti su, stabilni su, iskreni su, pošteni su. Radili smo unatrag 4 godine, tako ćemo nastaviti raditi. Ne mislimo tu stati, nego mi mislimo završiti ovaj posao, odnosno želimo da dođe do promjene vlasti u gradu Zaprešiću. Treća najjača stranka u Zaprešiću sa 4 osvojena mandata je SDP, bez koje, kako izgleda, niti HDZ niti Domovinski pokret neće moći oformiti većinu u gradskom vijeću. Moguće čak da ćemo pričekati drugi krug izbora, s obzirom da smo sugerirali biračima, našim biračima, lijevima, da postupe onako kako misle da je ispravno po vlastitoj savjesti, tako da ćemo ključne odluke donositi poslije izbora, kako, s kim i na koji način surađivati, ili ćemo pak ostati čvrsta oporba bez obzira na sve. Nova politička stroja u Zaprešiću je Fokus, koji je osvojio 2 mandata, dok su posljednji mandat osvojili Nezavisni za Zaprešić. Ostvarili smo 2 mandata u gradskom vijeću, što je izniman rezultat, i kroz sljedeće 4 godine imamo priliku pokazati se kao nova mlada politička lica koja će se boriti za grad koji je transparentni i koji je digitaliziran u maksimalnim mogućim okvirima. Što je presudilo kampanja na Facebooku koja je bila prljava od strane određenih ljudi i sa strane lažnih profila koji su nas pokušali crniti, ali bez obzira na sve, 790 ljudi u Zaprešiću nam je dalo svoj glas. Tako će se za rješenje ove zanimljive političke križaljke u Zaprešiću ipak trebati pričekati kraj drugog kruga izbora. Andrej Plenković posjetio je Veliko Trgovišće u kojem se 14. svibnja 1922. godine rodio utemeljitelj suvremene Hrvatske države i HDZ-a dr. Franjo Tuđman. Povodom 99. obljetnice Tuđmanova rođenja položio je cvijeće te zapalio svijeće pred njegovom rodnom kućom. Stranačko izaslanstvo HDZ-a, predvođeno premijerom Andrejom Plenkovićem, posjetilo je Veliko Trgovišće kako bi odali počast prvom hrvatskom predsjedniku i utemeljitelju stranke Franji Tuđmanu. Da na njegov 99. rođendan još jednom evociramo dijela ovoga velikoga hrvatskoga državnika, čovjeka koji je predvodio put Hrvatske prema samostalnosti, prema neovisnosti, zajedno sa hrvatskim narodom i hrvatskim braniteljima, obrane u Domovinskom ratu, međunarodnog priznanja, izgradnje hrvatske demokracije, slobode i institucija. Hrvatska demokratska zajednica svoju političku platformu i program i dalje 32 godine nakon njenog osnutka temelji na postulatima Franje Tuđmana. A to su i domoljublje, i državotvornost, i narodnjaštvo, i demokršćanstvo, iznad svega interes hrvatskoga naroda u domovini i diljem svijeta.
I s te strane, drago nam je da možemo danas u četvrtom desetljeću hrvatske demokracije i dalje broditi upravo onim putem i onim temeljnim načelima koje upravo on postavio za Hrvatsku demokratsku zajednicu. Premijer je izrazio žaljenje što po prvi put ovdje nije s njima bio nedavno preminuli sin Franje Tuđmana Miroslav Tuđman, te poručio da sljedeće godine na 100. obljetnicu rođenja pripremaju veliki skup. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja vijesti. Gledajte nas ponovno sutra u 12 i 17 i 30. Do tada, lijep pozdrav!